Ćao, pozdrav, vodim vas na pijac u Sjenici da vidite kako to izgleda. Idemo. Ćao. Koliko vam koštaju ove bunjene? 600 dinara. 600. Dobro. Gdje ga nađost? Dao buca, aj mi dobit će ja mojstvo. Ne gova čar. To vuče na kako ono ovako mu da neku drugu, vuče na žuto. A sretni Thank you.
do sljedećeg puta i vidimo se. Pozdrav!